Bog svima, ja sam Nikolina iz Decolore studija i želim vas obavijestiti. Želim podijeliti s vama jednu vijest. Nažalost, Grand Masters Weekend radionice 10. i 11.4. koje smo planirali održati u Pučkom otvorenom učilištu u Zagrebu moramo odgoditi. Zbog situacije u svijetu ove vikend radionice moramo odgoditi i da budu na jednoj maksimalnoj vrhunskoj razini kako to i zaslužuje. Novi period kad će se te vikend radionice održati. Vikendu 6. i 7. studenog 2026. u Pučkom otvorenom učilištu Zagreb pa se dočekaju Jonathan Mark Mendez i Soli Jock. Oni se vesele doći. Pripremili smo vam puno praktičnih radionica na kojem vi radite, vi bojate, vi stvarate. Ne samo da vi njih gledate kako oni naprave određenu tehniku, nego to i vi napravite na vašim komadima. Ploče, kutije, platna, koje vi nosite doma. Dakle, pripremit ćemo vrhunski paket radionica s kojom ćete zbilja moći naučiti i više od samog pukog bojanja namještaja. Učit ćemo baš u elemente dekorativnih tehnika i modernog i luksuznog i nekog starinskog svijeta ili starog svijeta takozvanog. Evo, ja se veselim, mi ćemo ovdje u Decolore studiju nastaviti sa našim rasporedom kroz travanj i svibanj. Već 10.4. vas čeka ista radionica osnove za koju su se neki prijavili tada, ali u Decolore studiju. Za one koji žele prije vidjeti Jonathan Mark Mendeza, njega možete već vidjeti u Triru ove godine u svibnju. To je u biti za mjesec dana. Sve informacije o tom događaju, o tim radionicama možete vidjeti na Annie Sloan stranicama gdje možete upoznati samu Annie Sloan. Mi još ne znamo da li ćemo doći tamo i da ćemo se vidjeti, ali evo, vi imate priliku ići tamo.